Danas vas vodimo u novogradnju gdje nas je dočekala gotova kuhinja. Naš je zadatak bio opremiti ostatak stana, pa pogledajte što smo osmislili u dnevnom dijelu. Prostorija od 19 kvadrata prema postojećem tlocrtu namijenjena je dnevnom i blagovaonskom dijelu. Osim zadanog rasporeda prostorija, u stanu nas je dočekala i gotova kuhinja prema kojoj smo predložili tri pozicije za blagovaonicu. Prva varijanta s klupom uza zid, druga s odvojenim manjim blagovaonskim stolom i treća, koja je ujedno i prihvaćena, s visokim blagovaonskim stolom koji se nadovezuje na postojeću kuhinju. Kad je tlocrt definiran, odabiru se svi materijali. Ideja je svijetle tonove kombinirati s drvnim dekorom, pa smo nakon definiranja tlocrta napravili i 3D vizualizaciju. Kombiniramo bijelu sa smeđesivim tonovima i dekor drva s antracit metalom, dok ćemo za hodnik koji je otvoren prema dnevnom boravku predložiti ogledalo koje je idealno smješteno na izlazu iz stana, a ujedno skriva i vertikalu. Predložena varijanta u kojoj se drvenim letvicama sakriva pogled na unutarnju jedinicu klima uređaja je sve češće korištena u interijerima. Koristi se ili kao pregradni zid, ili kao obloga zida, ili kao čisto dekorativni element. Te letvice se mogu izvesti stvarno od pravog drveta, kada ih je potrebno obraditi, fino lakirati. Mogu biti od medijapana, lakirane stvarno u širokom spektru boja, ali isto tako, kao cjenovno najprihvatljivija varijanta je izrada takvih letvica od Iverala, gdje stvarno opet imamo široki spektar dekora i može se potpuno iskombinirati i uklopiti u ambijent. Po odobrenju prijedloga krećemo s realizacijom. Na postojeću radnu ploču u kuhinji postavili smo ploču za blagovaonski stol od nenametljivog bijelog Iverala. Napravili smo je deblju, spajanjem dviju ploča kako bi sjela na postojeću radnu ploču i kako se ne bi vidjeli rubovi. Postojeću kuhinju smo dodatno obogatili policom za vino izrađenom po mjeri. U nastavku tog istog zida smjestili smo TV dio izrađen po mjeri te smo ga povezali djelomično s materijalima iz kuhinje. Isti dekori korišteni su i za policu pokraj sofe. Niša je iskorištena. Nepravilna polica unijela je dinamiku u prostor i povezala obje strane dnevnog boravka. Novi model Samsung Serif TV-a svojim bijelim okvirom i elegantnim oblikom idealno se uklopio u minimalističko uređenje. Kako bismo zid s klima uređajem i radijatorom učinili atraktivnijim, stolari su po mjeri izradili panel na kojem kombiniramo igru punog i praznog, da bi propuštali topao i hladan zrak, a tehničke elemente skrili od pogleda. Ormar u hodniku sastavljen je od dviju cjelina, jedne fiksne kojom skrivamo vertikalu i druge koja je u funkciji ormara. Konzola ispred njega od istog je materijala kao i dio dnevnog prostora, pa sve čini povezanu cjelinu i odiše istim dojmom. Dodavanjem blagovaonskog stola i novih bočnih stranica na kuhinju povezali smo sve tri funkcije dnevnog dijela i dobili skladan prostor.